Lijepi pozdrav svima. Evo, sretna vam nova kineska godina. Nisam imala u biti pojma da je danas, evo, 12.2. da je kineska nova godina. A isto tako je za 2 dana Valentinovo. I nekako mi je to interesantno, isto mi nije prošlo kroz glavu i danas kada sam pogledala u kalendar, onda mi je bilo jasno koji su zapravo datumi pred nama i šta se zapravo dešava. Jedno veliko slavlje kroz kinesku novu godinu i jedne nove dogodovštine kroz Valentinovo. S obzirom da sam zadnji puta pričala o poslovnom odnosu i općenito kako cjelokupan poslovni odnos funkcionira, obećala sam da ću pričati i dalje, da ću se nadovezati na taj poslovni odnos, ali u ljubavnom smislu. Tako da bez obzira da li je Valentinovo za 2 dana ili ne, to je isto tako nešto bitno proći kroz tu temu. A isto tako sam imala i par tretmana, razgovora na tu temu, tako da sam odlučila da je danas taj timing baš za to. Zamislite se kako ste se osjećali i da li ste se ikada našli u ljubavnoj situaciji ili vas je zadesila ljubavna intriga ili ste bili jedan od sudionika ljubavnih situacija. I to pogotovo na vlastitom poslovnom radnom mjestu. To područje definitivno može biti jako škakljivo i nije najčešće nimalo ugodno, pogotovo ako se nalazite u vezi, u braku ili se jednostavno zagledate u osobu koja nije slobodna, ili jednostavno postanete sudionik određene ljubavne situacije koja u ovom konkretnom našem današnjem predavanju vezana uz poslovni svijet. Ali zašto je to sve bitno? I bez obzira da li se nalazite u poslovnom svijetu ili niste više dio poslovnog svijeta, bitno je saslušati ovo predavanje zato što ponovno ima smisla. Svaki ciklus našeg života, kao što sam već prije pričala kroz videe, a i pričat ću i podsjećat ću vas, se ponavlja. I ne možemo bez toga nikako preživjeti, ali još i bolje. Zato što kroz svaki ciklus učimo nešto novo, a i prisjećajući se naših prijašnjih ciklusa i nekakvih intriga, situacija u kojima smo se našli kroz ljubavne situacije ili u poslovnom smislu, itekako može biti jedna jako dobra nova smjernica i usmjerenje za nekoga kome bi vaša osobna situacija proživljaloga mogla itekako dobro doći koristiti. Postoji isto takva situacija gdje možete reći pa da, ali ja sam to već prošla ili otpustila sam određenu osobu koja je bila dio mog poslovnog svijeta, a nije možda trebala biti ili slično. Ali to je isto pitanje zašto se ponovno ti ljudi vrate u vaš život ili se vrate na jedan sasvim drugačiji način kroz neke druge osobe. Sad ćete čuti jednu priču, zanimljivu priču jedne drage klijentice koja se u biti našla u takvoj sličnoj situaciji, ali ću vam isto tako kroz tu situaciju provući ovaj ljubavni život kroz posao. Klijentica je naime, ono što sam rekla kroz prethodno predavanje, kad vam je sve savršeno, ne može biti savršenije nego što je, privatno savršeno, ima predivnog partnera, poslovno savršeno, tim fenomenalno funkcionira, fascinantni su, koliko su u konekciji jedni sa drugima, koliko si pomažu, podrška su si, znači ne može biti bolje, život cvijeta. Do tog jednog trenutka dok se nije desio novi preokret za nju. A šta se desilo? Na radnom mjestu u njihov tim je došla nova osoba. Čovjek koji je jednostavno njoj uzburkao
njezino radno mjesto i uzburkuje situaciju na poslu, u njezinom timu. Vlastite ekspresije kojima mi je objašnjavala tu osobu, bila je više ta osjećaj te ljutnje, osjećaj želje da želim da me čuje, želim da me razumije i želim da me doživi. Da bi je osoba rekla, taj kolega koji je rastavljen, a ona je u vezi, sretnoj vezi, je rekao malo si se previše otvorila i malo si počela isticati neke stvari koje u poslovnom svijetu baš nemaju smisla. Znači, previše si izložila samu sebe. E sad, situacije, prisjetite se kada ste se osjećali tako izloženo i kada ste osjećali možda tu jednu vrstu neugodnosti ili trenutka koji je obilježio vaš poslovni svijet. Kao što se ona osjećala nesigurno, ljuto, nezadovoljno, nezaštićeno, pa i do te mjere da je čak počela razmišljati da da otkaz na tako savršenom poslu koji ne može biti savršeniji. Znači sve je, apsolutno sve je složeno. Prisjetite se svojih trenutaka, bez obzira što je bilo možda davno u nekoj prošlosti, ali i vama kojima je bilo nedavno, dopustite si ući u taj segment i jednostavno sagledati to iz jednog drugog kuta. Zapitajte se što je to što sam ja sa ovime trebao proživjeti i zašto sam proživljavao i što sam trebao od toga svega naučiti. Zato što kroz sve to vi zaista uzimate one najpotrebnije alate za nove cikluse vlastitog života o kojima vam i pričam. I zašto se tako osjećamo? Najčešće se osjećamo neugodno zbog iskustva koje trebamo proživjeti. Kao na primjer u slučaju moje drage klijentice. Znači neugodnost, nova situacija, ne znaš kako da ju definiraš, kako da objasniš i zašto se uopće dešava. Reći ću vam zašto se desilo. I bit će vam jasno zašto vas potičem da zatvarate svoje krugove, jer se onda neće više ponoviti, ali u njezinoj situaciji se ponovio ciklus iz prošlosti. A čućete šta je bilo. A opet, isto tako vam neko može doći u poslovnom svijetu, jer jednostavno u vama, ona vatra, ona toplina vašeg bića silno želi i žudi za tim osjećajem bliskosti, povezanosti, ali ne samo sa drugom osobom, nego prvenstveno sa samom sobom. I nekako sve ono što ste godinama možda ili mjesecima blokirali u sebi zbog povreda koje ste doživjeli u svom vlastitom životu, možete se susresti sa osobom, na primjer na svom radnom mjestu, koja u vama uzburka, kako kažemo, strasti. I nema toga osjećaja krivnje. Sad sam ja kriv zbog toga. U ovom životu se konstantno, od kad smo mali, spominje ta krivnja i konstantno se provlači kriv si za ovo, kriv si za ono, kriv si uopće što dišeš, kriv si uopće što osjećaš. E pa, bitno je osvijestiti da ta krivnja, kroz krivnju ne možemo učiti, kroz krivnju ne rastemo i ne razvijamo se. I kroz krivnju ne možemo osvijestiti što je to što mi zaista želimo. Što je to što nama zaista treba i zbog čega ako se nešto i dešava, što je bitno da kroz to osvijestimo kako bismo kroz to i puno jednostavnije prošli. Ali isto tako ima situaciju, taj ljubavništvo kroz poslovni svijet, da se osobe jednostavno uhvate za nekoga i počnu jednostavno te nekakve intrige, situacije, ljubavništvo, sakrivanja, a imaju partnera ili partnericu. Zašto to rade? Zato što je to lažan sjaj predodžbe da ću se osjećati slobodnije ukoliko ću to moći svoje pravo ja podijeliti sa nekim drugim.
I to najčešće ne bude tako. Dosta često i najčešće završi neslavno. Ali nije u biti opet ni bitno kako završi, jer opet se tu provleče taj osjećaj neke krivnje. A neslavno je završio i sad sam kriv zbog svega toga što sam se upleo, šta mi se desilo. Ali opet stvar je, trebao si nešto. Zapitaj sebe da, što je to što je meni potrebno, a što ne dobivam kroz svoj partnerski odnos sa svojim partnerom ili sa partnericom. I zašto bi se uopće zatvorili za samoga sebe? Imate pravo na osjećaje. Imate pravo isto tako osjetiti to što vaše biće želi i traži. Ali ono što je bitno je biti iskren prvo prema samome sebi, a onda biti iskreni prema drugoj osobi sa kojom ste možda u vezi i sa onom s kojom, ste u nekakvoj komunikaciji, flertostvu ili ne znam ja čemu sve ne. Jer ono što je bitno, kad smo iskreni prema samome sebi, onda ćemo znati gdje potražiti ono što zaista nam je potrebno. Prvo zatražiti u samome sebi, a onda i verbalizirati i biti pošteni prema svojim partnerima. I nakon toga, ako zaista vidimo da od partnera ne dobivamo ono što naše biće istinski želi i traži, i nekako ako nas partner nikako ne želi prihvatiti i razumjeti, onda je bolje razići se nego raditi nekakve zaplete, intrige, jer opet ta laž na kraju itekako nađe svoj put, a istina ju poklopi. Tako da opet svi na kraju znaju istinu. A u ovom slučaju, moje drage klijentice, šta se desilo? Je to da bilo je njezino osobno pitanje i što ću sada? Što ću sada kada mi se ta osoba na neki čudan način sviđa, kada s tom osobom imam neku posebnu konekciju koju ne mogu objasniti, a opet imam svog partnera. I ono što smo došli kroz razgovor je bilo osvijesti na što te taj odnos podsjeća. Najčešće se zna i to desiti. Da nas neko nevjerojatno ili situacija koju proživljavamo sa nekom osobom nevjerojatno podsjeća na nekoga iz naše prošlosti šta nismo razriješili. I tu se javljaju blokade. I šta je bilo u njezinoj situaciji? Bilo je to da u jednoj dalje prošlosti, prije jedno par godina, joj se desilo prvi put situacija sa kolegom koji je tada bio u braku, imao 2 djece, mislim ima još uvijek vjerovatno. I ona je jednostavno ušla u tu jednu kombinaciju. On joj je ponudio sve i svašta, svu ljepotu ovoga svijeta, zamaglio joj oči, čak joj je počeo dokazivati da se raste, da završava sa tom fazom svoga života, da on ju voli, da želi biti samo sa njom, da bi došlo to toliko daleko, da bi ona kupila i vjenčanicu, da bi pripremali i svatovi i pir, kako neko od vas zove. I na kraju da bi čovjek rekao da odjednom boluje od tumora na mozgu. I zbog cijele te situacije, od jednostavno šoka, jer oni su bili u takvom odnosu, mislim da je bilo preko godinu dana ili 2 godine. Znači to je bilo nevjerovatno koliko neko može na perfidan način vam složiti takve igre koje samo slijepac ne bi vidio. Ali da, najčešće smo zbog svojih vlastitih želja, ne želja, pod navodnike, te želje su zapravo naša vlastita htjenja, da nešto moramo ostvariti u ovom životu, da moramo nešto imati u ovom životu, na kraju postanemo slijepi i za ono što je zdravo pred našim očima ne vidimo. I ono što je laž ne vidimo. Onu istinu ne vidimo, jer istinu nismo ni zazvali, niti smo ju zatražili da nam se pojavi. I
I sama je zbog želja da mu pomogne otišla u cijeli taj sustav aromaterapije, ne bi li tu pronašla rješenje, ne bi li pronašla rješenje kroz duhovni način, alternativnog liječenja, znači kroz sve moguće metode ne bi li mu pomogla, da bi na kraju ispalo da je od toga svega ostalo ništa. I to se završilo na jedan jako ružan način. Ona je dala otkaz u toj firmi i potražila je svoj put negdje dalje. No, međutim, kroz njezin život se itekako provlačio taj osjećaj nepovjerenja, nesigurnosti i osjećaja prevarenosti. I kad imate tako nešto gdje vas zaista, kad ljubav najviše želite u životu, kad vas to onda zadese takve situacije, najčešće kroz poslovni oblik, kroz poslovni odnos ili možda kroz prijateljski odnos, ali želite od tog prijateljskog odnosa stvoriti ljubavni odnos, jer jednostavno pored tih slijepih očiju ne vidite ono što je istina ispred vas. Najčešće zbog tog htjenja ostanemo povrijeđeni, ali ta povreda i nemoć se vuče dalje kroz život. I naravno da je ona sama, koji mnogi moji klijenti, ne samo klijentice, nego i muški klijenti, su isto tako se susreli sa tim težinama koje su prenosili u nove odnose. Uvijek je bilo šta ako mi se ponovno to desi ili dogodi. I to je ono što se njoj dogodilo. Situacija koju nije bila spremna tada razriješiti, istinski razumjeti, prihvatiti i otpustiti, nije mogla u potpunosti doći do onoga tko je ona sama i koliko je vrijedna ovog života i koliko je zaista vrijedna ljubavi. I zbog svega toga došao je taj ciklus na naplatu kroz novi poslovni svijet u kojem se savršeno osjećala. I sad, naravno, ono što je bilo bitno osvijestiti taj trenutak kad ste se vi osjećali tako, kad ste bili najviše iznenađeni kroz svoj ljubavni život i kako se sada osjećate u svom ljubavnom životu ili u svom samotnjačkom životu. I zašto zaista ne želite i ne dopuštate si, ne da ne želite, ne dopuštate si prihvatiti novu ljubav da uđe u vaš život. Jer ono što sam jednom pričala je zaista kroz svaki ljubavni odnos, bilo to kao što kažem, što sam uzela ovu temu kroz poslovni svijet, ali kroz svaki oblik ovog života, mi rastemo i razvijamo se, ali raste i razvija se ta ljubav u nama, koju onda pretačemo kroz privatni odnos, partnerski odnos, prijateljski odnos, poslovni odnos, ali ono najjače i najveća bit svega je da smo mogućnosti pretočiti taj ljubavni odnos i ojačati prvenstveno u samome sebi. Jer bez obzira da li vam se desio i prekid, da li vam se desila ljubavna intriga, da li ste prevareni, koliko puta, na bilo koji način, ili ste rastavljeni, povrijeđeni, to nije prepreka da bismo se u potpunosti zatvorili za novi ciklus svoga života za koji smo vrijedni živjeti. Vratiti ljubav i povjerenje u nekome ko je zaista bio povrijeđen treba vremena. Ali kada vi znate koliko imate ljubavi u sebi i koliko ju zaista možete prenijeti i podržati drugu osobu da isto tako vrati tu ljubav i povjerenje u samome sebi i sa samim sobom da ima povjerenje u sebe, onda ste napravili dobar posao. I ovo što je primjer i moje drage klijentice, sad više ne pomišlja da će pobjeći sa tog radnog mjesta i dati otkaz, jer ono što sam rekla u prethodnom videu, dajući otkaz samo dajete do znanja koliko ste odustali od samoga sebe. Jer život vam servira mnoge stvari i svakome servira,
bez obzira koliko ste svjesni, koliko ste osviješteni, koliko ste toga proživjeli kroz život, uvijek će vas život trigerirat. I sjećam se i čak i kad pričam sa osobama koje su u zlatnim godinama i sa mojim dragim klijenticama, pa i u svom privatnom životu, ima isto puno situacije, trenutaka kad se prepričavaju priče iz prošlosti. Sjećanja šta mi se desilo, kako mi se desilo. Ali kroz to prepričavanje vi isto tako iscijeljujete samoga sebe, ali nije samo bitno da pričate, nego da osvijestite zašto to što pričate, iznosite, zašto je to sada u ovome trenutku bitno i potrebno. I da li je potrebno napokon da otpustite jedan dio sebe koji ste toliko grčevito držali za sebe. Pa čak i u onom trenutku kad sam spomenula pri početku videa, kad bi neko rekao pa ja sam otpustio neku osobu iz svoga života, ali ta osoba je i dalje prisutna u mom životu. Ili mi se vraća kroz određene cikluse. Laž je da zaista otpustimo. Jedan dio nas i dalje drži. A šta drži? Drži taj osjećaj, te želje biti voljen, biti primijećen, biti u tom razumijevanju, prihvaćanju. I onda kad vam se desi takva situacija, kao što kažem, laž je što mislimo da ljubav i zadovoljstvo i razumijevanje ne možemo pronaći kroz svog vlastitog partnera, nego moramo bježati u nove odnose ili se skrivati u novim odnosima ne bi li smo ispunili taj dio sebe. Umjesto da se suočimo sa odnosom u kojem se nalazimo. Isto tako je suočimo se sa samim sobom i zapitamo se zaista zašto ta osoba je i dalje prisutna u mom životu, kroz moja sjećanja ili kroz komunikaciju. Zašto je prisutna? Da li postoji nešto što još uvijek mene veže kroz osjećaj sa tom osobom ili možda još uvijek nešto nisam odradio ili odradila što sam trebao odraditi sa tom osobom ili alat izvući iz tog zajedničkog odnosa kakav je. I onda kad zaista zauzmete stav, ali ne onaj stav kao što je moja klijentica zauzela, ja ću njemu pokazati i reći ću mu u facu šta mislim o njemu. Ne, to nije stav, to je ego stav kojim se idemo braniti od čega? Od toga da napokon sebi priznamo šta nam se zaista dešava i gdje smo zaglavili u vlastitom životu. Ona da je to napravila ništa ne bi promijenila, samo bi na kraju vjerovatno samo sebe izbacila iz firme van, a ovako se napokon suočila sa time, ja još uvijek nosim sjećanje iz prošlosti kojim je sada, zahvaljujući ove osobi, podiglo se ponovno na površinu, ne bi li napokon otpustila taj dio blokade sa samom sobom. Ne sa bivšim odnosom i sa bivšim partnerom koji je toliko povrijedio, ne, sa blokadom koju nosim sa samom sobom da nemam povjerenja, da ću biti izigrana, da ću proći ponovno kroz teško iskustvo, jer i sa novim partnerom isto tako je moja draga klijentica, bez obzira što su dugo godina zajedno i bez obzira kroz tih, ja ne znam koliko, 10 godina, i dalje se provlačio taj sumnjičavi segmenat, šta ako se nešto desi. Doduše mi se znamo možda 2 godine, ali bez obzira ne biste vjerovali koliko ljudi ponavljaju nekakve informacije i kad upoznaju nove osobe ili kad se susretnu sa nekim s kim pričaju, u ovom slučaju kao sa terapeutom, nevjerovatno koliko i dalje su željne hraniti tu informaciju iz prošlosti. Pa sad sa kineskom novom godinom koja je danas i sa skorašnjim Valentinovim, kako li se to deklinira, trenutno nemam pojma, ali nema veze, vrijeme je da zaista zauzmete stav u sebi, sa samim sobom
I koje god iskustvo ste imali kroz život, zaista si dopustite neka to iskustvo prođe kroz vas. Zatražite alat najvrijedniji, zatvorite to poglavlje u potpunosti, zahvalite se svim tim osobama s kojima ste bili, koje su vas dotakle, što kroz poslovni odnos, što kroz bliske susrete, što kroz prijateljske odnose, i dopustite si dalje nastaviti, dopustite si u biti, ako zatvaramo ciklus iz dalekih prošlosti, dopustimo si saživjeti novi ciklus koji nema veze više sa prošlošću. I vi koji ste samotnjaci, i vi koji toliko ne volite Valentinovo, mislim, meni je svejedno, ali cilj Valentinova je na neki način i podsjetnik, bez obzira šta legenda priča, šta je bio Sveti Valentin i tdd. Vratite ljubav samome sebi. Vratite povjerenje u samoga sebe. I nemojte biti samo neko ko mrmlja u sebi i ne želi uživati u ovom životu, jer svi žele uživati u ovom životu. Svima je dano da uživaju u ovom životu, ali tražite najčišće načine uživanja u samome sebi kroz ovaj život i u dijeljenju sa onim koga zaista odaberete. Eto, dragi moji, toliko od mene danas. Tako na kraju otišla tema u jedan malo i drugačiji smjer, ali nema veze, svako od nas, svi smo mi jedno pa nas, smo dobili ono najbitnije i dobit ćete ono najbitnije iz ovog videa i dobili ste. Ne da ćete dobiti, nego ste dobili. Eto, svako pitanje, svaku informaciju slobodno pišite. Kome je potrebno individualno razgovori, javite se, nema problema, zadovoljstvo mi je saslušati svakoga od vas, svaku potrebu, jer na taj način rastemo i razvijamo se zajedno. Eto, uživajte mi i veselite se novim ciklusima svoga života. Pozdrav!